da kažem nekoliko propovjedničkih floskula. Drago mi je što sam tu, drago mi je što vas vidim. I nama je drago što je. Hvala. Ovako, zašto vadim mobitel? Zadnje vrijeme ga često vadim kad propovjedam, zato što ima štopericu. Pročitao sam u Bibliji da piše da mnoštvo riječi ne biva bez grijeha. Znate da to piše u Bibliji. Kad puno pričamo da ćemo najvjerojatnije sagriješiti. A netko jednom rekao, ja zapamtio, rekao je ovako, kaže, a neko ozbiljan, kaže, niti jedan propovjednik ne može propovijedati duže od pola sata da ne sagriješi. Zato ja stavim sebi 29 minuta. Šta je sigurno, sigurno je. Da probam ne sagriješiti. Ali prije, ovo još nije propovjed, nisam još tisno. Pa. Tek se pripremam. Ček, sad ćemo. Kaže, brojač. Evo ga, 29. Ok. Evo, sad ću probati biti ozbiljan. Ali, ne znamo ću li uspjeti. Jednom pastoru su prigovorili, kaže, pastore, malo se previše šališ. A on kaže, kad bi ti znao koliko se ja suzdržavam. Čini mi se da uvijek neka religioznost predstavlja Boga kao uvijek je ozbiljan. Znate, ono, ljuti tata. A nekako mi se čini da on nije takav. Jer on zapovijeda svom narodu da se raduje pred njim. Vjerojatno da i on radostan. Kaže da ćemo pred njim uživati u trajnoj radosti. Haleluja. Kaže apostol Pavao, čini mi se iz zatvora, radujte se, kaže da ponovim ako niste dobro razumjeli, radujte se. Radujte se uvijek u Gospodinu. Kaže, radost u Gospodinu je vaša snaga. Amen. Svi koji se bave nekim sportom znaju da bolje igraju kad su radosni nego žalosni. Čini mi se, tako. Evo jedna radosna vijest. Htio bih predstaviti nama kao tijelo Kristovom jedan dragi par, Patrik i Sara. Hoćete ustati? Evo, to su Patrik i Sara. Dakle, za one koji ne znaju, ja sam trenutno prisiljen živjeti u Karlovcu, kao što ste vi prisiljeni živjeti u Zagrebu. Jer mi ne živimo negdje gdje živimo zato što bi to htjeli, nego zato što Bog hoće, a mi bi svi htjeli ići kući. Amen? Amen? Ha, kući je najljepše. Ja želim da mene Isus Krist pita što ti želiš, evo jednu, ono ko zlatna ribica. Jedna želja u skladu sa pismom, ja bih rekao, hoću kući. Meni je ovdje dosadno, sve je predvidivo. Sve se zna, sve se vidi. Imaš puno glupih ljudi, tu i tamo koji pametni, to je čitav svijet. Želim ići kući, ocu našem, amen. Želimo ići kući, tamo gdje je neizreceva radost. Patrik i Sara, oni su inače živjeli u Njemačkoj, on je Hrvat, iz Hrvatske, ali živio dugo u Njemačkoj. Svugdje je živio, a Sara je inače iz Venezuele, predani kršćani. Znam njihovog oca jako dugo, dobro smo prijatelji. I Bog ih je pozvao u službu, i oni su već dugo služili u crkvi u Nürnbergu. Ali prije 5 godina počeo nam je Duh Sveti šaptati da ih Bog hoće u ovome kraju. Patrik je dugo tamo služio kao starješina, kao propovjednik u svog oca koji je pastor i Sara u svemu tome. I prije 5 godina smo počeli sumnjati da ih Bog hoće u Hrvatskoj. I evo sad se to ostvarilo i oni su došli za sada na godinu dana, doselili već u Karlovac, gdje ćemo ih moja supruga i ja godinu dana, ako tako mogu reći, mentorirati za pastirsku službu. Tako da su oni jedno osvježenje, bogatstvo, ja vjerujem, za tijelo Kristovo u Hrvatskoj, jer danas nema baš tako puno ljudi u zapadnom svijetu, kršćana koji se bacaju na glavu kad ih Bog pozove. Što mislim po tim? To je ono, Bog ih pozove službu i oni ne biraju gdje će služiti. Znači, ako ih šalje u Čvrljevo, idu u Čvrljevo. Ako ih šalje u Čavoglav, idu u Čavoglav. Ako ih šalje u Zagreb, ha, šta ćeš? Patnje su velike. Velike su patnje pravednika, jel? Onda će i u Zagreb, jel? Nije lako, ja sam zahvalan Bogu što me nije poslao u Zagreb. Šalim se. Tako da sam zahvalan Bogu za njih, zahvalan sam Bogu za vas i evo, pomolio bi se, pa probat ću podijeliti nešto iz Isusovog naučavanja.
Amen. Dakle, čak propovjed počinje molitvom, znači kreće odbrojavanje. Oče, hvala te za ovo jutro. Zaista te volimo, obožavamo, okupljeni smo ovdje jer si nas ti pozvao, iščupao iz svijeta, nastanio samog sebe u nama. Hvalimo te, hvala ti za sve tvoje zajednice, brojčano govoreći, manje, veće, jako velike, svi smo mi jedno tijelo. Hvala ti za tvoju crkvu, konkretno u Hrvatskoj. Molimo, blagoslovi sve sastanke svoje djece koji će se danas konkretno sastati, bilo ujutro, bilo popodne, bilo naveče. Molimo za ljude koji će doći na sastanke tvoje djece, a još te ne poznaju, da im se smiluješ. Molimo za tvoju djecu koja su opterećena na bilo koji način, da ih danas ti rasteretiš. Molimo te, ispuni nas svježe svojim duhom, da ti možemo kroz sljedeći tjedan služiti gdje god da jesmo. Sveti tvoje ime. Hvala ti što možemo prije nego što čitavo stvorenje to vidi i prizna, mi klicati na slavu Boga Oca, Gospodar Isus Krist. Amen. Amen. Pročitat ću nekoliko tekstova iz pisma, počevši sa jednim od najpoznatijih Isusovih misli koje je izrekao, a koje je Ivan zapisao. U Ivanu 8:31-36 kaže ovako: Isus je rekao Židovima koji su povjerovali u njega: ako ustrajete u mojoj riječi, zaista ćete se pokazati mojim učenicima. Upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Mi smo Abrahamovi potomci, odgovorili su mu. Nikad nismo bili ničiji robovi. Što misliš time reći kad kažeš bit ćete slobodni? Isus im je odgovorio: istinu vam kažem. Svako tko griješi, rob je grijeha. Rob ne ostaje u kući za uvijek, ali sin ostaje za uvijek. Ako vas sin oslobodi, zaista ćete biti slobodni. U drugim Korinćanima 3:17 stoji pisano: a Gospodin je duh, a gdje je duh Gospodnji, ondje je sloboda. U Galaćanima 5:13 vi ste, braćo i sestre, na slobodu pozvani. Samo neka ta sloboda ne bude izlika tijelu, nego ljubavlju služite jedni drugima. U Rimljanima 8:2 jer zakon duha života u Kristu Isusu oslobodio me zakona grijeha i smrti. Amen. Vjerojatno je veliki broj nas ovdje gledao jedan, kako ljudi kažu, kultni film, Hrabro srce, s Mel Gibsonom. I film završava tako što njega muče i kralj, zli kralj, koji je na umoru, traži od njega samo da prizna njega za kralja. I to je sve. I neće ga osloboditi, nego će ga ubiti na brzinu, neće mučiti. I on se ne da, oni ga tamo režu. I u jednom trenu on pokaže da želi nešto reći. I oni vjeruju da će on sad reći: da, priznajem to kralja za svog kralja. I on onako izmučen, ispaćen, hvata zraka da bi nešto rekao i sam plačem se. I onda vikne: sloboda, sloboda. Sloboda je nama ljudima, općenito ljudskoj vrsti, nešto što sanjamo, imamo svoje ideje o tome. Ratovi se vode uvijek za nekakvu slobodu. Stalno neko nekome pokušava uzeti neku slobodu, a taj neko želi naći neku svoju slobodu. Ali znamo li mi ljudi što je to sloboda? Što je to sloboda? Sloboda inače znači oslobođenje od nečega. Ali ne samo od nečega, nego oslobođenje za nešto. Da bi ja bio s nekim, moram osloboditi vrijeme za biti s tim nekim. Oslobođenje čovjeka, sukladno pismu, počinje slobodom od grijeha. Čovjek se mora osloboditi od grijeha. Mora biti oslobođen od grijeha. I mora biti oslobođen od griješenja. To su dvije različite slobode. Slobodu od grijeha,
odnosno kazne za grijeh, Bog je providio kažnjavajući Isusa Krista kroz krv. Krv Isusa Krista rješava slobodu od mojih tvojih grijeha koje smo počinili i koje ćemo možda još u slabosti počiniti. Ali sloboda od grijeha ne proizvodi slobodu od griješenja. Slobodu od griješenja proizvodi umiranje. Samo ko umre, slobodan je od grijeha, odnosno od griješenja. Mrtav čovjek na ovom svijetu više ne griješi. Ako mrtvom čovjeku ukradeš novčanik, on riječ neće reći. Možeš ga psovati, on se ne ljuti. Savršen u strpljenju, tučen, ne prijeti, vrijeđan, ne vrijeđa za uzvrat. Ponaša se u nekom smislu kao Isus Krist. I za slobodu od griješenja Bog je providio susmrt sa Isusom Kristom. To je jedno iskustvo koje treba tražiti da ga s Bogom u dubinama iskusimo, svjesnost da smo mrtvi. Ono kad sam ja rekao da sam prisiljen živjeti u Karlovcu, to ja stvarno mislim. Jer ja ne želim živjeti u Karlovcu. Ne želim živjeti uvijek na zemlji. Ne u Karlovcu. Tu ima nekih Splićana. Ne želim živjeti ni u Splitu. Želim živjeti sa Čačom. Želim živjeti u našoj domovini. Kaže pismo, naša domovina je na nebesima. Amen. Želim tamo živjeti. Ako ne želim tamo živjeti, onda je malo moj život vjere upitan, zar ne? Meni se čini kad čovjek voli ženu, da on želi živjeti tamo gdje je ta žena. A ne da se poznaju samo preko TikToka. Ne znam, preko interneta. Ili ako žena voli muškarca, zaista voli na onaj pravi način, ona ostavlja sve za njega. Znači sve, kuću, dom, naciju, obitelj, sve. Ljubav je jaka kao smrt. Tako isto, mi smo prisiljeni, programirani da živimo tu gdje jesmo. Ali postoji nešto što Biblija naziva sloboda. Ja bih htio pokušati opisati to što je to. Ona mora početi, prava sloboda, kako je Bog zamislio slobodu za nas, ona mora početi s oslobođenjem od kazne za grijehe. Ona mora početi oslobođenjem od griješenja. Kazna se rješava krvlju, griješenje se rješava smrću. I mi griješimo, ako griješimo, ako nas neki grijeh porobljava, ne zato što smo slabi, nego zato što je taj neki dio našeg uma još uvijek jak, još uvijek mu je volja jaka, još uvijek se ne predaje, ne pokorava, ne odustaje, nije došao do toga, do ovakve vrste molitve, ako tako mogu reći, ili me Bože toga oslobodi ili me ubi. Ja ne ostavljam treću opciju. Ne želim moliti niš drugo. Znači, ili me oslobodi griješenja ili me ubi. To je dogovor. I znate šta? Bog jako voli takvu vrstu molitve. Jer on je došao da nas oslobodi. Amen. I kao da nekad čeka da mi to ozbiljno shvatimo. I onda kad mi to ozbiljno shvatimo, onda on ozbiljno tome pristupi i onda jednog dana se probudiš i ne znaš ni sam kako prestao se to raditi što te mučilo godinama. I možeš samo reći Bogu slava. Nisam to postigao postom, molitvom, vježbanjem, čitajući Bibliju, postigao sam, ako nečim, očajem. Došao sam do točke očaja kad više ne prihvaćam flastere, sredstva za umirenje, nego samo potpuno izbavljenje. I sloboda od griješenja je u smrti. Rimljanima 6 kaže, ko je mrtav, slobodan je od grijeha. Amen. I tek onda počinjemo ići u ono što je zaista sloboda. Što je sloboda iz Božje perspektive? Postoji sloboda biljaka, postoji sloboda životinja, ptica, riba i sloboda ljudi. To su različite slobode. Sloboda jednog cvijeta je u tome da mu je omogućeno cvjetati. Za to mu treba zemlja, voda, sunce. I ako mu se uskrati zemlja, voda ili sunce, uzeta mu je sloboda. Jer ne može izraziti ono za što ga je Bog stvorio. Sloboda životinje je u kretanju. Za kretanje životinji treba hrana, voda i njoj prikladan teritorij. Ali ako životinja ima hranu i vodu, a nema prikladan teritorij za kretanje, je li ona slobodna? Je li lav u Velikom kavezu na Maksimiru slobodan? Ima jesti, ima
zdravstveno, mirovinsko. Ima i nekakvo zelenilo, neke stijene. Ne mora se mučiti da lovi. Rekli bi se, što njemu fali? Fali mu mogućnost da se nesmetano, neograničeno kreće. Zato on nije slobodan. Jer je sloboda životinje u kretanju. Sloboda ptice je u letenju. Imam neke jako bliske ljude. Neću im spominjati ime. Oni znaju koji su. Vole hvatat grdeline. Grdeline. To su ptice. Ne znam ima li ih u ovom kraju. Ima ih u Dalmaciji. Prekrasno pjevaju. Mi kažemo pjevaju. I onda ja dođem kod tih meni bliskih ljudi i vidim grdelina u ovakvom kavezu. Evo, ovoliki mu je kavez. I kaže, vidi pjeva. A ja kažem, ne, on plače. Ali sa nama čini da pjeva. I zašto? Jer ne može letjeti. Ali ima vodu, ima hranu. On pjeva od sreće. Ne, on plače od muke. On plače od muke. Zato što ne može letjeti. Jer sloboda ptice je u letu. Ako ptica ne može letjeti, ona nije slobodna. Može živjeti godinama, ali ona nije slobodna. Što je sloboda za čovjeka? Čovjek, za razliku od biljaka i životinja, ima, rekao bi, nekad, nažalost, sposobnost razmišljanja. Čovjek mora razmišljati, ne može se pomoći. Vjerujem da veliki broj nas ima momente u životu kad bi mogao nekako da isključi misli. Znate, kad bi mogao biti kao onaj Mujo iz onog vica. Kad Mujo sjedi i neko kaže, Mujo, sjediš i razmišljaš? Kaže on, ne, samo sjedi. Taj Mujo je tako pametan čovjek. I da čekam da ga upozna. Nekad bi ja volio da imam neki prekidač tu i... Da se samo misli moje na sat, dva, pet, deset ugase. Ali Bog nas nije tako stvorio. Moramo misliti. Čovjek je stvoren na Božju sliku. Jedna ključna karakteristika čovjeka je da razmišljanjem dolazi do zaključaka. A zaključci nakon razmišljanja pokreću volju i osjećaje. A volja i osjećaj kad se sjedine postaju djela ili način života. A način razmišljanja dovodi do načina života. A način života čini čovjeka robom ili slobodnim. Gdje onda kvaka? U mislima. Kaže jedna pjesma duhovna, ti si mi u mislima. Zar ne kaže pismo, neka u vama vladaju misli koje su bile u Kristu Isusu. Krist Isus kao čovjek je bio čovjek koji je stalno bio slobodan. On je na križu bio slobodan. On je stalno bio slobodan. Vjerujem da ću uspjeti to objasniti. Nadam se da ću uspjeti to objasniti. Vidite, sloboda za nas ljude nije sloboda ptica, riba i životinja. Ona je drugačija od njih. I mi volimo kretanje. I mi volimo i letenje. I mi volimo i roniti. I mi volimo misliti da smo cvijet. Kaže, vidi, cvijete moje. Ali to nije naša sloboda. Čovjek može letjeti, roniti, trčati i biti zarobljen. A čovjek može biti u zatvoru i biti slobodan. Jer za čovjeka sloboda je nešto drugo. Postoji u osnovi samo dva načina razmišljanja. Svaki čovjek razmišlja. Jedan način razmišljanja Biblija naziva grijeh, drugi način naziva pravednost. Kaže pismo ovako. Bili ste robovi grijeha, ali ste, hvala Bogu, od srca poslušali nauk kojem ste povjerovali. Te ste tako oslobođeni od grijeha postali sluge pravednosti. Primijetimo, kaže, poslušali ste ono što su vas apostoli naučavali, poslušali ste. Niste samo slušali, nego ste i poslušali. Stavili ste u praksu, počeli ste razmišljati onako kako su vas oni učili i postali ste sluge pravednosti. Što to znači, sluga pravednosti? Jel to znači da idemo okolo ko neka poštenjačina? Ne. Sloboda za čovjeka u svojoj biti znači živjeti, odnosno bilo koja sloboda za bilo koje biće, za bilo koji dio stvorenja. Dakle, sloboda za stvorenu stvar ili stvoreno biće znači živjeti na način kako je biće dizajnirano.
Odnosno, živjeti sukladno svojoj istinskoj prirodi, zamišljenoj i dizajniranoj od stvoritelja. Sloboda znači živjeti kako je stvoritelj zamislio. To znači sloboda. Kada biće ili stvar živi sukladno prirodi, specifične prirode, koju je stvoritelj dao toj stvari ili tom biću, to biće je tad slobodno. Onoga trena kada ono prestane iz nekog razloga živjeti sukladno dizajnu, da ne znam kako izgleda izvana, super, ono je mrtvo. Ono je zarobljeno, ono ne živi. Za čovjeka biti slobodan znači razmišljati poput Boga. To je naša sloboda. U onoj mjeri u kojoj je čovjek određen od Boga. Čovjek može imati hranu, vodu, sunce, kretanje, kuću, šta god čovjek misli da mu treba. Ali ako nema Božji način razmišljanja, on je rob. Živi kao rob i osjeća se zatočen u samom sebi. Osjeća se kao neka podvojena ličnost. Osjeća se kao da jedan dio njega želi letjeti, a drugi dio njega želi nešto drugo. Biti rob za čovjeka znači biti odvojen od Božjih misli, ispunjen nekim drugim mislima. Čovjek stalno misli i upravo ga misli čine robom ili slobodnim. Kaže za neke ljude u Bibliji, premda su poznavali Boga, nisu mu iskazivali štovanje, niti mu zahvaljivali kao Bog. Umjesto toga, njihove misli postale su isprazne. A njihova su nerazborita srca potamnjela. I umišljali su da su mudri, a postali su ludi. Kaže, misli su im postale isprazne. Slobodan čovjek živi. Dok čovjek koji nije slobodan je mrtav. Što to znači živjeti? To ne znači imati. To znači biti nešto. Živjeti znači očitovati Boga na način kako je Bog zamislio za to specifično stvorenje. Odnosno, živjeti znači doprinositi stvorenju Božjim karakteristikama koje je Bog zamislio da to nešto doprinosi stvorenju. Živjeti znači doprinositi. Postoji život vode, postoji život vatre, postoji život krave. Život vode se sastoji u tome da napaja, da hladi, da čisti. Ako voda to ne može, ona ako postoji, mrtva je. U Izraelu imamo dva jezera, velika. Jedno je Galilejsko, drugo je Slano. Galilejsko je živo, Slano je mrtvo. Galilejsko, voda u Galilejskom jezeru napaja, hladi, čisti, zaljeva poljoprivredne površine. U mrtvo more ne radi ništa, nego dođu ljudi i plutaju. Pazeći da im ne uđe u oči i da ne popiju. Odmah tamo stoji neka hitna da te spašava. Nema života. Znači, ona postoji, ali ne živi. Razumijete li? Čovjek bez Boga postoji, ali ne živi. Život vatre se sastoji u tome da rasvjetljava, da grije, da tali, da čisti. Ako vatra to ne može, ona je mrtva. Ako nam je hladno i vidimo neku vatru noći, dođemo tamo, ono na televizoru gori vatra. Super izgleda. Super, original. Ali ne grije, ne možemo se ogrijati, ne daje život. Što bi bio život čovjeka onda? Kad čovjek živi? Sjetimo se, čovjek je Božja slika. Amen. Bog je u svojoj biti, Biblija jasno kaže, nevidljiv. Boga niko nikad nije vidio. Ali neko zna da to piše u Bibliji? Boga nikad niko neće moći vidjeti. Boga u njegovoj suštini, u njegovoj iskonskoj biti, jer je nevidljivi, beskonačni duh. Isus kaže u Ivanu 4.24, Bog je duh. Bog je ruah, Bog je pneuma, Bog je poput zraka koji je osoba. Zrak koji mi dišemo nije osoba, on je supstanca za naša pluća, ali Bog je kao zrak. Ista je riječ u Bibliji za zrak i za duh. Bog je beskonačni, nevidljivi duh koji sam po sebi nema formu. Bog je poput struje. Ko je ikad vidio struju? Mi možemo vidjeti samo manifestaciju struje, ali struju nikad niko nije vidio i ne može je rukama uhvatiti. A ona je svugdje oko nas.
I u nama. I naš mozak radi na struju. Često bude redukcija, ali nestane struje više puta dnevno. Jel? Nekad na dulje vrijeme. Ali naše srce radi na struju. Struja je svugdje oko nas, ali ko je ikad vidio struju? Te stvari opisuju Boga. I onda je Bog stvorio čovjeka na svoju sliku da čovjek bude biće kroz koje će se Bog najdublje i najviše manifestirati. Amen. Više nego kroz anđele. Petar kaže, anđeli žele zaviriti u te dubine. Ne kuže. Čovjek živi onda kad doprinosi stvorenje oko sebe božanskim atributima. Jer on to može. Čovjek je stvoren da daje, gdje god, da daje dobrotu, pravdu, ljubav, strpljenje, vjernost, krotkost, samokontrolu, osmijeh, nadu, vjeru. Jer čovjek to može. Amen. Ti i ja to možemo. To nam je lakše nego griješiti, vjerovali ili ne. Đavo bih htio reći, to je teško, to je za neke super svece, to je za neke spilja, neke kumranske. Ne. To je za tebe. Amen. To je za mene. Joj, kad će to biti? Sad. Evo, sad će to biti. Onoga trena kad odlučiš, to će tad biti. To je uvijek sad. To nije sutra. To nije jučer. To je sad. Kad Bog živi? Sad. Kad Bog jeste? Sad. Da nije Bog možda stvorio stvorenje da bi mogao manifestirati život. Da može davati. Jer Bog stalno živi. Znate ono kad nastane glad u Egiptu, frka, to jest nije još glad. Faraon je imao, pojeo tri pice i imao ružne snove. I pozove sve svoje mudrace i kaže, sanjao sam neke lude snove, hoće mi neko to objasniti, niko ne zna, svi se smuvali. I ovaj se sjeti po prvom mjestu Božiju, ima tamo neki rob, taj kuži snove. Dovedu Josipa, ovaj mu ispriča, 7 debeli krava, 7 mršavi, klasovi žita onako dobri, pa onda ovi loši. I kaže njemu Josip, Bog ti šalje opomenu. Biće 7 godina obilja, pa 7 godina gladi. Pa što da radimo? A kaže, prvo malo štediš, pa onda kasnije naplatiš. Uzmeš i kamat. Kaže, ima li iko obdaren Duhom Božim kao ovaj čovjek? I onda mu onda prijestolje, prsten, sve i da mu novo ime. Safenat Panea. Što znači, Bog govori i živi. Bog ovog čovjeka živi. Živ je. Što znači, daje. Amen. Bog stalno daje. Neprestano. Što znači da stalno živi. Amen. Stalno živi. Koji čovjek živi? Koji daje. Što daje? Božanske atribute. Amen. Onda mi živimo. Aleluja. Gdje trebam ići da živim? Nigdje. To nije moj posao. Zašto? Jer više ne pripadamo sebi. Zašto što ja radim u Karlovcu? Bog me prisilio da živim, da budem u Karlovcu. Prisilio. Ajde, neću reći prisilio. Nekima je to teška riječ. Primorao. A pa sad, brate i sestra, Bog je tebe i mene spasio, tako? Dopustio da se rodimo, to su neke njegove šeme, to niko ne kuži. Ko kaže da kuži, taj tek ne kuži. Onda nam se objavio, i onda nas još neko vrijeme drži tu iz više razloga. Ali želim da dobro čujemo ovaj razlog. Ti i ja smo tu gdje jesmo zato što nas tu Bog treba. Tebe Bog treba. E sad će se možda naći neko religiozan, Bogu ne treba ništa, njega ne poslužuju ljudske ruke, bla bla bla. Pa Bogu za njegovo postojanje ne treba ništa. On je onaj koji jeste za postojanje. On je samo postojeće biće. Ne treba hranu, ne treba vodu, ne treba disanje. Ali kad je stvorio to kompleksno stvorenje, za to stvorenje treba mu puno toga. Puno toga mu treba. Kaže Isus svojim učenicima, ima tamo iza zgrade magare i mama mu je tamo s njim. Odriješite ga i dovedete ga mene. Kaže oni, tamo su neki ljudi ispred kafića, istuče nas. Će reći, šta radite? A kaže on, recite im, što? Gospodinu? Treba. Amen. Gospodinu treba. Za njegove stvari. Da se ispuni pismo. Da će on ući na magarcu u Jeruzalem. Njemu treba. Amen.
Dragi brate i sestra, Bog želi da ti i ja znamo da za njegove planove sve ono što on radi, što možemo razumjeti i puno toga što ne možemo, više toga što ne možemo, ti njemu trebaš. Točno kako je Dobriša Cesarić rekao, teče jedan slap, ali u njemu je i moja mala kap. I moja mala kap čini sve skupa taj slap. Amen. I tvoj moj život jeste za mnoge ljude i često je za nas mala kap. Ali Bogu važna kap. Jer je kreirao stvorenje da mu puno toga treba. Amen. I ti njemu trebaš. Bogu ne treba ništa. Ok, zašto ne propovjeda onda sam evanđelje? Šta će mu propovjednici? Zašto se ja sad moram dati godinu dana za Patrika i Saru? Neki izvoli on to radi. Je li tako? Bogu treba. Zato što on tako hoće. Ne zato što ne može, već tako on hoće. Amen. Učite život. Znači učite kako je Bog zamislio stvari. A Bog je zamislio stvari da mu ti ja trebamo. I da od nas radi u isto vrijeme čudesnu stvar koju on zove hram, kuća, građevina. U kojoj on već sad živi i za uvijek će živjeti. Zar ne kaže u Efežanima 4, Bog Otac u svima nama živi. I kroz sve nas živi, odnosno djeluje. Amen. Kroz sve nas djeluje. Kako? Tako što sam pastor? Ne. Nego tako što živim, tako što doprinosim tamo gdje dođem. Nije bitno gdje. Bogom. Čime doprinosim? Bogom. Amen. Jer je čovjeku Bog dao tu sposobnost. Amen. Kad krava živi? Kad muče? Ne. Kad daje ono što je zamišljena da daje. Krava je na zemlji potčinjena čovjeku. Tako je Bog napravio. Ona ogromna krava sluša onog malog čovjeka. Ova ima 50 kila, krava ima 250. On kaže, šic, ono jadno, joj, nemo. Da sam ja krava, ne bi on meni šic. Ili znate onaj slon, onaj mali indijac, oko mahne, onaj slon kaže, nemo. Jer je Bog podčinio životinje čovjeku na zemlji. Život krave je da doprinosi potrebama čovjekovog postojanja na zemlji. Mlijeko, biftek, sir, šta god, nije bitno. Ako ona može doprinijeti, ona živi. Finalna ili potpuna manifestacija slobode je doprinošenje. Onaj ko doprinosi, on je slobodan. Onaj ko ne doprinosi, znači da je zarobljen. Zarobljen je u pogrešan način razmišljanja. Danas je ušlo puno ljudi ovdje. Niko ne zna ničije stanje u istinu. Ako sam ušao kao rob, onda sam ušao sa stavom što ja imam primiti. Bože, što imaš za nas? Ako sam ušao kao slobodan, ušao sam sa stavom što ocu i braći i sestrama treba. Amen. Jer pismo kaže, u njemu ste postali bogati svakom vrstom mudrosti i znanja. U njemu ste se obogatili životom. S koliko života? Beskonačno života. Kogod je žedan, neka dođe k meni, neka badava pije vode. Koliko? 3 čaše? Čaša se moja preljeva. Do potpunog preljevanja. Što znači da mi se čaša preljeva? Znači da mi Bog daje, da nam Bog daje život, Isus kaže, u izobilju. Dovoljno je za mene i za sve oko mene. Amen. To znači, meni treba, ja sam sretan, ja ne znam kako drugi, ja sam sretan kad sam osobno ispunjen dobrotom, ljubavlju, čestitošću, plemenitošću. Tako je čovjek zamišljen. Ali kad se prepuštam toj struji, ona nestaje. Ona ide, ona buja. Ona nabuja. I onda teče dalje. I onda ima tajna slobode. Što se više koristi, više se ima. Amen. Što se više daje, ima je sve više. Što je prekrasno sa slobodom? I završavam. Isteklo mi je vrijeme.
Prekrasno je to što ne postoji mjesto, ni stanje na ovoj zemlji koje te može zarobiti. Nema je. Sloboda ne ovisi o količini nečega na računu. Uopće o tome ne ovisi. Sloboda ne ovisi o tituli. Sloboda ne ovisi o položaju u društvu. Sloboda ne ovisi o uspjehu ili neuspjehu. Sloboda ne ovisi o godinama. Ni o čemu. Sloboda je sloboda. Svatko je pozvan biti slobodan. A manifestacija slobode je stalno doprinošenje. Završavam sa scenom iz još jednog filma. Neki se možda sjećaju, dijelili smo videokazete. U vrijeme na videokazeta, kad je izašao onaj jedan serijal o Bibliji. Mislim da su ga Talijani radili. Nakon krenuli su od Abrahama, čini mi se Abraham Josip. Sjeća se neko tog serijala. I onda ima onaj, Abraham je bio super, Josip super, onda već jako, već su ga previše toga ubacivali, ali onaj o Josipu, ako niste gledali, super je. Dva puta po sat i po. I sad ima, naravno, scena u kojoj Potifarova žena optužuje Josipa da ju je pokušao silovati, a Potifar kuži da je Josip dobričina, da mu je žena klimava. I sad je on u tom filmu, super su napravili film, na 100 muka. Kako da ne ubije Josipa, da ne osramoti ženu? Nije mu lako. I glumci odlično glume i dovede ga Josipa u sobu, stavi ga tamo i kaže: daj mi razlog da te ne ubijem. I onda Josip počinje pričati njemu cijeli svoj život. I Potifar odluči ne ubiti ga, već poslati ga u zatvor, nađe neko onako polurješenje. I sada scena koju želim naglasiti. U spavaćoj sobi njegova žena, ono, histerizira na najjače, znate, ono, drama queen. Osramotio si me pred svima! Ti mene ne voliš! Nikad nemaš vremena za mene! Svi su ti važniji nego ja! Tako je, znači, to je ženska manifestacija neslobode. Ima i muška, sad trenutno opisujem žensku. A on jadan na 100 muka, kaže on njoj: znam te, ženo, znam te. I onda ona u onom svom očaju kaže: ali on je samo rob! A on onako, kamera ga fokusira, totalno ozbiljno. Zato ono kad čovjek dobiva otkrivenje, kaže on njoj: ne, ženo, on je slobodan. Jer gdje god on ide, s njim je njegov Bog. Amen. On je slobodan. Jer gdje god taj čovjek ide, on daje. I vidimo da je to radio u zatvoru, jel tako? Nije njega onaj zapovjednik zatvora stavio da bude zapovjednik jer ima lijepe oči. Nego jer je manifestirao Boga i u zatvoru. I što je prekrasno, ni prijestolje ga nije promijenilo. Amen. Sloboda je sloboda svugdje. Čovjek ostaje isti, bez kune, sa 1 000 000 eura, bez ikakve pozicije, a sutra je predsjednik, on je slobodan. Amen. Sloboda je slobodan.